Hvaljim si, Marija. Dragi moji prijatelji, radosno vas pozivam na petu po redu Večer dobročinitelja u gradu Zagrebu, koja će se održati u zagrebačkom hotelu Westin s početkom u 20 sati. Ovim putem želim pozvati sve vas i zamoliti vas da proširite ovu radosnu vijest na što veći broj ljudi, kako bi nas bilo što je više moguće ta dva dana na slavlju života. Zašto organiziramo Večer dobročinitelja? Zato što smo do sada uz vašu pomoć uspijevali pokrivati sve troškove, inicijative i udruge. Pomagali smo materijalno majkama, očevima, djeci, trudnicama. Uspjeli smo otvoriti Centar za život u Zagrebu. Evo, nalazimo se ovdje u uredu u kojem je spašeno nekoliko života, u kojem smo imali velik broj sastanaka. Planiramo otvoriti Centar za život i u Splitu ovih dana, a uskoro u gradu Vukovaru. U gradu Vukovaru također ćemo podignuti spomenik stradaloj trudnici Ružici Markobašić na Ovčari. Ona je tragično preminula, ubijena je zajedno sa svojim nerođenim djetetom kojeg je nosila 6 mjeseci po svojim srcem. Tom djetetu namijenila je sa svojim mužem Davorom dati ime Antun. Gradnja kulture života zahtjeva jedan veliki angažman, velik broj ljudi, ali isto tako i materijalna sredstva. Zato vas pozivam, zato želim da dođete, da ovoga puta date svoj novčani doprinos za izgradnju kulture života. I završit ću sa jednom pričom. Zapravo želim da vidite tu priču, istinitu priču. Sa mnom je moj prijatelj Edin. Edine, dođi, di si? Ej. Ej, što sam trebao reći? Rafale. Edin Rafael, kršteno mu ime Rafale. Bog, prijatelju moj, jesi dobro? Zbog. Vidite, ovo je naša majka Antonela. Ćao. Ti si imala jednu težu životnu priču, jel da? A da, težu životnu priču o kojoj mi je teško emotivno pričati, ali evo, voljela bi da dođete. I da čujemo, a? Vestini, da čujete moju priču. I evo, nadam se da ćemo se vidjeti, radujem se tome, evo i Božji blagoslov svima ljudima koji nas gledaju i čuju diljem cijele Hrvatske. Hvala i Božji blagoslov. Bog! Bog! Ćao! Sad kak je to ispalo? Bilo dobro, a?